pauza je bila onako 20 dana, to je sasvim dovoljno da se čovjek odmori i psihički i fizički. Evo nas, kao što ste rekli, u novom domu, svi ste se uvjerali koliko je ovo stvarno, mislim da je ovo nešto najljepše što se dogodilo u zadnje vrijeme u sportu, općenito u Hrvatskoj, ne samo za Osijek, kakve ćemo imati uvjete, kakve će uvjete imati i konačno i navijači koji dolaze navijati i gledati, tako da mislim da je za sve nas ovo stvarno velika stvar. Najlakše bi bilo sad obećavati i trofeje, mislim da su ljudi već onako umorni od toga što svake sezone bude neke velike najave, pa onda bude tako i ponekad veliko razočaranje. Ovdje smo, znači imamo fantastične uvjete za rad, nema apsolutno nikakvog izgovora, naše ambicije su stvarno velike, ali idemo se prvo pripremiti. Znači imamo pripreme da se stvarno dobro pripremimo za sve. Želimo igrati na tri fronta što duže i kažem, u ovim uvjetima stvarno više nema izgovora i nadam se samo, i to nam mora biti glavno, da više ne priuštimo ni sebi ni navijačima ovako turbulentnu sezonu po pitanju oscilacija, jer stvarno je bilo stresno kako nama, a vjerujem i svim ljudima koji vole i navijaju za Osijek. Prije svega pozdravio bi sve okupljene, znači danas smo se okupili ovdje na novom stadionu, osjećaj je poseban. Za mene, za sve igrače. Nadam se da ćemo to u sljedećoj sezoni opravdati ovaj stadion i ovakve uvjete koje ima možda rijetko ko u Hrvatskoj. Što se tiče plana priprema, ovaj tjedan ćemo biti do kraja tjedna u Osijeku. U nedjelju putujemo Sveti Martin na Muri, tamo ćemo ostati 2 tjedna. Imamo 4 prijateljske utakmice. I onda se vraćamo tu u Osijek i do početka prvenstva bit ćemo tu u Osijeku. I mi ćemo sve napraviti da to ostvarimo i da Osijek, grad, navijači ove godine gledaju Osijek, nogometni klub Osijek u grupnoj fazi Lige konferencije. A sigurno da mi imamo dosta igrača, imamo igrača koji se vratili sa posudbe, imamo igrača koji su ostali, kojima je nekima istekao ugovor, imamo sigurno sada 30 igrača plus mlađi, ali mi radimo na dovođenju igrača i mislim da su 2-3 igrača kroz par dana bi trebali već stići, a u skorije vrijeme i kroz 10 dana sigurno ćemo kompletirati i da ćemo pojačati se još možda sa 6-7 igrača, ozbiljnih igrača koji će raditi razliku ovdje i koji će sigurno biti ti igrači koji će nam donijeti u grupnu fazu Lige konferencije. Nešto što je bio san svih nas dugo vremena, sada se pretvorilo u stvarnost. Došli smo na novi stadion, došli smo u ove odlične uvjete. Mene kao sportskog direktora sigurno da je to još jedna veća obaveza i još veća čast što sam na ovoj poziciji. Ponuda službenih i neslužbenih prema našim igračima ima, sigurno da su igrači jako zanimljivi i za Lige petice i za evropska tržišta i za neka druga tržišta, kažem, službenih ponuda nema, međutim ima i puno špekulacija, ako budemo imali nešto službeno, mi ćemo prema medijima, prije toga sve ostaje na tom nivou špekulacija. Naravno, jedva smo dočekali, tako već, ja sam u Osijeku 3. godinu i 3 godine nikako da dođe taj dan, sad je došao. Naravno da su sa ovim kampom koji je reprezentativan i po meni vrhunski, otvara se jedna potpuno nova priča u životu nogometnog kluba Osijek i na to smo svi naravno ponosni. To je po meni apsolutno najveća pobjeda i najveći trofej i zalog za sve ono što će se dešavati u budućnosti. A na nama je sada da to na neki način nadopunimo sa svim onim stvarima koje smo sve ove godine pričali, da taj rad na neki način se sada i digne na jednu višu razinu i ovi uvjeti to u svakom slučaju omogućuju. Licenca je već odavno riješena, znači to funkcionira na način da su bile sve moguće komisije i HNS-a i UEFA, licenca je izdana naravno sa onim opaskama koje su normalne, ima tu još puno posla, ali to će sve na vrijeme biti odrađeno. To prvi trening je bilo ovako. Prvi trening je došao.
Thank you.